Dobar večer, poštovani gledatelji. U emisiji Klopka Slavonsko-brodske televizije bližimo se još jednim parlamentarnim izborima, a u današnjoj emisiji ugostili smo kandidate iz Brodsko-posavske županije s liste HDZ-a, odnosno sa 5. izborne jedinice. S nama su tako Pero Ćosić, dobar večer. Dobro večer vama i gledateljima. S nama je i Daniel Marušić, dobar večer. Dobar večer vama i svim gledateljima. S nama je i Ljubica Maksimčuk, dobro večer. Dobar večer vama i svim gledateljima. I dobro večer Agit Izmađić, dobro večer. Dobro večer vama i svim gledateljima. Evo, gospodine Ćosić, bližimo se izborima, oni su ove nedjelje. Lista HDZ-a koju vi ovdje predstavljate predvođena je našim ministrom Zdravkom Marićem. Jedna snažna lista, pokazali se to i zadnjih tjedana u kampanji, koja preostavlja rezultate, a onda obećanja za idući mandat. Pa točno, lista na broj 8, lista Hrvatske demokratske zajednice zaista je najjača lista i najbolja lista na ovim izborima u 5. izbornoj jedinici. Nositelj je, kao što ste rekli, već dokazani ministar financija Zdravko Marić, potpredsjednik vlade za gospodarstvo, još uvijek trenutne vlade Andreja Plenkovića, i tu su još dva ministra, gospodin Aladrović iz Požeške županije i gospodin Mario Banožić iz Vukovarsko-srijemske županije, tu je naš župan, tu su čelnici jedinica lokalne samouprave, gradonačelnici, gradonačelnici. Evo, imamo i saborske zastupnike, bivše, odnosno još uvijek važeće, ali sazve iz 9. sabora. Tako da su to lista dokazani i kompetentni ljudi kako na državnoj razini, tako i na lokalnoj razini, sigurno će moći polučiti najbolje rezultate u interesu svojih građana. Ljudi koji su zadnjih godina i desetljeća radili zapravo za dobrobit svoga kraja, Slavonije, svojih županija. Pa je, to su ljudi koji su radili, da kažem, od lokalne razine, od načelnika do regionalne razine i nas koji smo radili u Hrvatskom saboru. Zaista jedna lista koja je dokazana i mislim da su evo i građani Brodsko-posavske županije zadovoljni radom i kako vlade i tako našega premijera Andreja Plenkovića, jer smo zaista oni dosta učinili truda i da bi se posvetili i svoj interes dali Slavoniji, slabije razvijenim krajevima, ne samo da bude to na riječima ravnomjeran razvoj, tako da su evo pokrenuli onaj projekt Slavonija koji je težak neki 18,5 milijardi, od toga je već napravljeno i ugovoreno blizu 13 milijardi kuna, od toga naša županija, ako se ne varam, negdje oko 14 milijardi 400 milijuna kuna. Tako da je to značajno i brojni drugi projekti koje imamo, svakako su to jedan garant da ova lista ima povjerenje građana. HDZ izlazi na ove izbore pod sloganom Sigurna Hrvatska, koji se, kao sam rekao, temelji na već postignutom u zadnje 4 godine i onom što bi trebalo biti kao podloga za sljedeće 4 godine. Koliko ste vi zadovoljni s ovim mandatom vlade kada je u pitanju Slavonija i Brodsko-posavska županija? Što je omogućeno, koliko smo mi to iskoristili? Pa evo, rekao sam da sam osobno zadovoljan, vjerujem i većina građana, što ćemo vidjeti, naravno najbolja anketa su izbori, što ćemo vidjeti i na ovim izborima. Pomenuo sam projekt Slavonija, naime tu je dosta i drugih projekata, vjerojatno koje ćemo govoriti danas ovdje, koji su ovdje se na našem teritoriju ostvarili. Ono što je bitno je generalna politika vlade, znači rasterećenje gospodarstva i ulaganje u gospodarstvo i građane. Vlada je u svom mandatu za neke 9 milijardi rasteretila građane i gospodarstvenika, s tim da nije oštetila jedinice lokalne samouprave, već je upravo pojačala proračun jedinica lokalne samouprave. Sinoć smo bili u Garčinu, pa je kolega načelnik govorio o tom njihovom proračunu, kako izgleda, recimo, 2017. i prije, kako izgleda sada. Porez na dohodak je sad ukupan prihod jedinica lokalne samouprave i tu je nešto manje povećanjem, nešto manje od milijun kuna, jer vjerojatno ljudi koji su tamo i zaposleni su možda zaposleni na nižim plaćim radnim mjestima, pa iznad one minimalne plaće ne ostaje puno za te poreze. Ali ono što je jako primjetno u njihovom proračunu, to je onaj indeks razvijenosti, koeficijent indeks razvijenosti, odnosno ta izravnavajuća sredstva koja su značajno obogatila taj proračun. Znači, to se računa po formulama u koji je indeks razvijenosti, po broju stanovnika. Tako da je to njihovo povećanje proračuna u 2019. bilo 6 milijuna kuna. To je, znači, puno novaca za općinu Garčin, za one njihove vlastite projekte na razini županije zajedno sa županijskim proračunom svim općinama. To je nekih 162 milijuna ili 73%. Znači,
rasterećenje, s jedne strane rasterećenje i gospodarstva i građana, znači smanjenje prihoda proračuna, ali s druge strane jedinice lokalne samouprave to ne osjete. Naravno da ljudi mogu biti zadovoljni, jer je u mandatu ove vlade izborili smo se i za osiguranje sredstava za revitalizaciju i nastavak proizvodnje u našem Đuri Đakoviću, neki 385 milijuna u dva navrata, znači 2019. 95 i sada 300 milijuna kuna u 2020. A da ne govorim o ovoj zadnjoj pomoći gospodarstvu i građanima, znači pored one sigurnosne mjere koja je bila sigurno jedna od boljih u Europi, negdje na četvrtom smo mjestu po broju oboljelih i umrlih na milijun stanovnika iza Slovačke, Slovenije i mislim Islandije prije nas. Ali ona mjera koju je hrvatska vlada dala gospodarstvenicima zaista je velika. Neki dan smo imali susret sa gospodarstvenicima i razgovarali s njima, da i oni sami, da kažem, su iznenađeni, zadovoljni, da i oni sami nisu očekivali takve mjere. Samo u našoj županiji, po podacima koji se osvježi, znači pomoglo se 2327 gospodarstvenika, negdje oko 15.000 radnika i 137 milijuna je do sada uplaćeno u Brodsko-posavsku županiju svog naslova. Tako da puno je tih programa koje je vlada dala, ne samo i ovdje u našoj Slavoniji, ali naravno i na cijelom području Hrvatske. Evo, gospođo Maksić, i vi ste za 4 godine bili u Hrvatskom saboru, zalagali se za pitanja iz ovog našeg kraja. Kako ste zadovoljni sa svojim mandatom, mandatom ove vlade i ovog sabora? Pa evo, naravno da sam zadovoljna. Hrvatska vlada na čelu sa Andrejom Plenkovićem je unatoč svim krizama kojih je bilo, ne za jedan nego za tri mandata, se uhvatila sigurno i odlučno u koštac sa svima njima. Provela je gotovo sve zacrtane reforme koje su bile u našem programu. Posebice se odlučno i stručno uhvatila u koštac sa ovom posljednjom krizom, pandemijom, gdje je sačuvala sva radna mjesta i evo, s ponosom mogu reći da sam zadovoljna sa svim što je hrvatska vlada napravila u ovom svom četverogodišnjem mandatu. Naravno da sam zadovoljna i sa radom mojih kolega saborskih zastupnika i mene. Napravili smo dovoljno, dosta, ali naravno da se uvijek može i bolje. Sigurna sam da u sljedećem mandatu ćemo se jednako snažno zalagati za sve ono što se tiče Slavonije, naravno i cijele Republike Hrvatske. Evo, malo nešto ćemo kasnije konkretnim nekim primjerima za što ste se zalagali. Bilo je dosta toga. Gospodine Marušić, gospodin Ćosić je vas spomenuo pozitivne nekako promjene u zadnje 4 godine što se tiče lokalnih i regionalne samouprave. Vi ste najbolje u županiji to osjetili. Proračuni koji su bili dosta uzdrmani prije neke 4 godine, prethodnim poreznim reformama su nekako popravljeni sa tim novim zakonom koji je na snazi od 2018. godine. Pa mi smo bili do prije nekoliko godina na rubu egzistencije, ja bih tako rekao, i općine i županije, sve općenito u Hrvatskoj, ne mislim samo na našem. A onda je naša vlada, vođena predsjednikom vlade gospodinom Plenkovićem, donijela poreznu reformu, kada je sa 12 na 17% povećala udjel poreza na dohodak i uvela ono fiskalno izravnavanje uz određene kompenzacijske mjere svim, znači svim lokalnim samoupravama, svim općinama, svim gradovima je izvorni proračun porastao, naravno i županijama. O tom je, evo, već i gospodin Ćosić govorio. Postoje općine u našoj županiji gdje im je izvorni proračun porastao i za 70-75%. Ja ću reći da je Brodsko-posavskoj županiji izvorni proračun sa ovim mjerama porastao za 47 milijuna kuna. To je nešto nevjerojatno. Niti jedna općina i grad ne može reći drugačije. Sve te novce smo mi naravno preusmjerili u razvojne projekte. Tako da ili u predfinanciranje europskih projekata ili u neke druge. Tako da je doista, ali to je doista se može vidjeti po cijeloj županiji, se gradi, to je u stvari jedno veliko, veliko gradilište. Kad promatramo još i projekt Slavonije, Baranje i Srijema, ova vlada je vidjela da ovom dijelu naše Hrvatske treba dodatna pomoć, da sustignemo razvijenije dijelove naše domovine
i zato je i kreirala ovaj projekt. Kako je rekao predsjednik Skupštine gospodin Ćosić, negdje oko 1,4 milijarde kuna su ugovoreni projekti u Brodsko-posavskoj županiji. Projekt Slavonije, Baranje i Srijema nije ekskluzivno pravo županije, općina ili nekog bilo koga, nego svi gospodarstvenici tu sudjeluju, naravno općine, gradovi, županije, i doista se ima što vidjeti. Ja kad bi počeo sada nabrajati od škola svih, evo samo za primjer, u dvije naše bolnice, u Slavonskom Brodu i Nove Gradiške, po 80 milijuna kuna su ulaganje. Po 80 milijuna kuna. Evo sad kad promatrate, recimo, bolnicu u Slavonskom Brodu, sve bolničke zgrade se obnavljaju. A zamislite koliko je manja emisija plinova tada, pa onda to možemo povezati sa očuvanjem okoliša, odnosno sa čistim zrakom u Slavonskom Brodu. Da ne govorimo, recimo, i projekt koji je završen, Kraći put do zdravlja, koji je vrijednost oko 42 milijuna kuna, gdje se nabavljala najsuvremenija oprema za liječenje naših sugrađana. Dogradnja pedijatrije ovdje na Plavom polju, evo, zgrada nije još gotova, ali tako reći gotova. Nema segmenta života u kojem nema ulaganja. Mi smo obnovili energetski, recimo, školu u Sikirevcima, u Donjem Andrijevcima, u Rešetarima, obnovili smo Lovrakovu školu u Novoj Gradiški, školu osnovnu u Okučanima, u Starom Petrovom selu. Evo sad je upravo u obnovi škola, Gajeva škola u Novoj Gradiški, gimnazija u obnovi. Evo sad obrtnička i medicinska škola, potpisali smo ugovore sa izvođačima, kreće, uvodi se u radove, kreće i tu obnova. Ubrzo bi trebala biti i tehnička škola u Slavonskom Brodu. Kako sam rekao, sve bolničke zgrade u Slavonskom Brodu, sve bolničke zgrade u Novoj Gradiški. Da ne kažem da je u Novoj Gradiški otvoren odjel dijalize, da je obnovljena pedijatrija. Projekt navodnjavanja u Orubici, preko 40 milijuna kuna, i on je tu negdje pred kraj izvedbe. Znači, ovo što ja pričam nije neki plan da će to biti, nego to su realizacije. Evo, sve što sam nabrojao, ljudi mogu otići i uvjeriti se u to. Mislim, doista nevjerojatno puno projekata realizirani. K tome i nisam spomenuo, ne znam, preko 130 milijuna kuna su ulaganje u infrastrukturu u Luci Brod, koja je sad, da tako kaže, jedna poslovna zona koja je spremna za prihvat investitora. Tako da doista, doista se puno radi i meni je drago da imamo prilike, evo, reći što je to vlada vođena Andrejom Plenkovićem zajedno sa Hrvatskom demokratskom zajednicom napravila. Evo, da malo možda pojasnimo gledateljima, ovim poreznim reformama više sredstava je došlo u proračune županija, gradova i općina, što je kasnije omogućilo planiranje projekata, prijavu Absolutno. Projekata i onaj obvezan dio participacije. Participacije, predfinanciranje, znači, kako sam rekao, 47 milijuna kuna izvorni proračun Brodsko-posavske županije porasa, a nekim općinama za duplo čak i više izvorni proračun. Sva ta sredstva su općine, gradovi i županije mogle ili participirati u onom našem dijelu plaćanja u europskim sredstvima ili je mogla to preusmjeriti u bilo kakve druge svoje neke projekte. Gospođo Zmajić, sigurno je lakše bilo zadnjih godina planirati razvojne projekte za vašu općinu Vrpolje kada ste imali taj dodatak koji prije nije bio proračun, planirati europske projekte. Sigurno vam je, kad vidite koje mogućnosti imate sada, bilo lakše voditi samu općinu. Je. Znači, ovaj projekt porezne reforme, evo što su rekli i prethodni govornici, gospodin Ćosić i gospodin Marušić, je puno omogućio našim proračunima u lokalnoj i regionalnoj samoupravi kako bi upravo sa tim sredstvima koja su znatna i velika mogli pokrenuti izradu projektne dokumentacije i onda sudjelovati sa sufinanciranjem ili u samoj projektnoj dokumentaciji ili u izvođenju projekata. Projekata je znači bilo puno, evo konkretno na području moje općine, ja sam upravo iz tih sredstava, evo što su rekli i prethodnici, puno toga odradila. Nama je u općini Vrpolje povećan proračun za 2019. od tih znači prihoda od poreza i od prihoda od fiskalnog izravnanja za 74,3%. I to nama jako puno znači. To je omogućilo otvaranje puno vrata, dio je došao iz projekta Slavonija.
jedan zanimljiv projekt, jedini koji je zapravo iz područja naše županije dobio zeleno svjetlo prošle godine na području vaše općine. Govorimo o etno kući i o nalazištu u Sikirevcima. U Perkovcima. Da. Evo, znači, ovaj projekt Slavonije, Baranje i Srijema, to je jako vrijedan i važan projekt i potez ove hrvatske vlade na čelu sa Andrejom Plenkovićem. Taj projekt je, znači, omogućio povlačanje nepovratnih, odnosno bespovratnih sredstava iz europskih fondova, Europske unije. I znači, to je omogućilo ulaganja u područje komunalne infrastrukture, poduzetništva, obrazovanja, školstva, poljoprivrede i kulturne i prirodne baštine. E, upravo takav projekt iz područja kulturne i prirodne baštine je projekt iz općine Vrpolje, jedan jedini na području Brodsko-posavske županije koji je prošao. To je izgradnja ekoetno kuće u Vrpolju povezano sa izgradnjom arheološkog parka u Starim Perkovcima. Projekt je vrijedan preko 8 milijuna kuna. Evo, upravo sad ovih dana apliciramo to na natječaj. To je stvarno hvale vrijedno. Gospodin Ćosić, na ovoj listi vidjeli smo zastupljenost svih županija za petu izbornu jedinicu, ali se vodilo računa da unutar tih županija bude i ravnomjerno raspoređeno, da nije koncentrirano samo u jednom mjestu ili jednom gradu. Tako je bilo zapravo zadnje 4 godine. Vidjeli smo veliki broj dužnosnika koji su bili i u Hrvatskom saboru, ali i u ministarstvima, u vladi s područja naše županije. Je li to nekog što izdvaja zadnji mandat i vlade i sabora od možda onih prethodnih, da smo imali svoje ljude u ministarstvima, svoje ljude u saboru koji su znali koji su problemi ovoga kraja i mogli su pronaći neka rješenja? Pa je, mi smo u prošlom sazivu Hrvatskog sabora imali praktično da kažem sve zastupnike naše koji su bili na listi. Gospodin Daniel je ostao u županiji, ministar Marić je otišao za ministra i tako da smo imali tri saborska zastupnika koja su bila na našoj listi iz naše županije, od 5 koliko ih mi u pravilu dajemo sa naše županije, ali ono što nismo do sada imali, to je svakako veliki broj pomoćnika ministara, veliki broj državnih tajnika, pa imali smo i ljude i da kažem državnim tvrtkama. Tako da je to, siguran sam, puno doprinijelo i razvoju ovoga našega kraja. Jer drugačije kad idete gore, razgovarati sa ljudima koji već o tim projektima nešto znaju, koji znaju problema te županije, drugačije se oni zalažu, trude, nego kad tamo ljudi sjede koji, ajmo reći, nisu upoznati sa tim problemima. I uvijek se naši ljudi, pogotovo jedinice lokalne samouprave, mogu obratiti tim ljudima. Mislim da je jedan od zadaća nas koji smo gore u saboru svakako i briga o toj našoj zajednici s koje dolazimo, znači tom području i od ljudima koje mi predstavljamo i stvarno se mi trudimo i unutra biti nekako glas te naše zajednice, tako i naši ljudi koji su gore u ministarstvu. Angažirali ste se oko brojnih tema što se tiče Brodsko-posavske županije i gradova i općina u našoj županiji. Bili ste predsjednik saborskog odbora za pomorstvo, promet i infrastrukturu. Evo malo da nam istaknete neke najznačajnije teme koje su vas odnosno kojima ste sudjelovali zadnje 4 godine. Pa pored ovoga što sam rekao, nakon lobiranja, predstavljanja naših projekata, pomaganje našim ljudima koji jedinicama lokalne samouprave koji možda imaju gore neke problema ili zastoja administracije, ono što mi saborski zastupnici radimo u zgradi sabora svakako su naši odbori, svi smo mi članovi 2 do 3 odbora. Osobno sam bio u odboru za zaštitu okoliša, graditeljstvo i bio sam predsjednik odbora za pomorstvo, promet i infrastrukturu. I naravno da svu problematiku koja se kroz tih odbora, na odborima se i raspravlja, da kažem nešto malo stručnije nego na plenarnoj sjednici gdje prevladava politika. Osobno sam se zalagao i kroz svoj odbor svakako za modernizaciju željeznica, jer znamo da su naše autoceste dosta dobro izgrađene, razvijene, ali željeznica je dosta zapostavljena za modernizaciju ulaganja u željeznicama i da bi željeznica danas sutra bila jedan dominantan kopneni prevoznik, jer intencija i Europe i svijeta je da određen dio tereta, ne znam, do 2023. da 50% tereta sa cesta pređe s cestovnog prometa na željeznicu i riječne puteve. Naravno, pošto mi je nekako i struka, hidrotehničar sam i tim se bavim cijeli život, zalagao sam se
za ponovno vraćanje uprave za unutarnju plovidbu koja je 2012. otišla u pomorstvo. Znamo da je naša Hrvatska pomorska zemlja i to je jako ministarstvo, jaka uprava pomorska, ali evo da se ne utopi ta naša riječna plovidba u toj upravi. Izborili smo se zato da to bude ipak samostalna uprava i vidi se te rezultati, odnosno pojačana i ulaganja i da kažem i u plovne puteve, revitalizaciju plovnih putova i lučku infrastrukturu. Znači, bilo je tu niz ovih stvari koje smo odrađivali, ali možda ovako, naravno, čist zrak i sve ono što smo radili ovdje zajedno kao saborski zastupnici, borili se za svoju sredinu. Kad smo u prometnoj infrastrukturi, dođu kasnije na temu Luke Brod. Dva važna zapravo projekta za našu županiju su dva nova granična prijelaza, odnosno dva nova mosta preko Save kod Svilaja koji je pri kraju i onoga koji se tek počinje graditi kod Stare Gradiške. Što ta dva projekta znače za promet, ali i gospodarstvo Brodsko-posavske županije? Pa sigurno puno znači za gospodarstvo i za građane Brodsko-posavske županije. Možda to nije vidljivo. Drugačije se vrednuju možda projekti u narodu kad se one grade u gradu i kad je to vidljivo. To su, da kažem, južno dole, istočno, i nizvodno na rijeci Savi, 20 km od grada Slavonskog Broda, to je most u Svilaju, to je na panevropskom koridoru 5C, to je važan koridor, znači imamo 10. koridor koji ide od istok-zapad i ovaj sjeverni koji ide gore od Budimpešte do Ploča. Most koji je pri kraju, on je po meni, koliko ja imam informaciju, završen, vrše se neka ispitivanja, opterećenje i sve ostalo, nažalost, još nije izgrađen spojna cesta dole do ovaj autoceste koja je dole u Bosni na tom dijelu izgrađena i vjerujem da će se on brzo pustiti u funkciju. Ovdje gore na zapadnoj granici naše županije, malo sjevernije od Nove Gradiške, radi se most sa spoj sa autocestom koja je izgrađena od Bane Luke do te točke. I taj ugovor je potpisan prošle godine u 10. mjesecu, mislim da je 30 mjeseci rok dovršetka. Paralelno s tim će se odvijati i ovaj radovi na još na da kažem dvije faze na spojnim cestama od točke znači prelaza mosta do Novog Varoša, pa onda od Novog Varoša do ulaska na autocestu kod Okučana. To će biti brze ceste, to će puno rasteretiti i naš promet ovdje kako u Slavonskom Brodu pogotovo, ali u Staroj Gradišci i promet dalje, osigurati ljudima dalje pravac i brži prelaz naših ljudi. Imamo dosta ljudi naših koji vikendom idu u taj dio kao povratnici, obični svoje ljude, roditelje, možda još koje dole žive. Ali ono što je važno, rasteretit će tranzit kroz grad Slavonski Brod i samim time evo, možda i djelomično riješiti neko zagađenje, jer znamo da su lebdeće čestice koje ispuštaju automobili, dosta zagađuju zrak. Ja znamo da je zrak u gradu Slavonskom Brodu u određenim vremenskim periodima dosta problematičan, odnosno zagađen druge kategorije. Da, vidjeli smo zadnjih godina neke možda demistifikacije što točno uzrokuje zagađenje zraka u Slavonskom Brodu. Jedan od faktora svakako je i promet, granični prijelaz koji je u samom centru grada, gdje se automobili satima zadržavaju zapravo u gradu. U zadnjih godina se spominje i projekt premještanja graničnog prijelaza, odnosno gradnja novog mosta kod Slavonskog Broda, kod Luke Brod. Znate li što o tome, što je tu planirano? Je li to u nekoj inicijalnoj fazi ili ostaje za neka daljnja vremena? To je neki urbanistički plan, možda grad, ali ja ne znam za tu ideju. Mislim da nisam upoznat i nije ona u nekoj fazi, nekoj razvojnoj fazi, ali ono što se planira ovdje na ovom graničnom prelazu, iako će se znači taj tranzit izbaciti, to će vjerojatno ostati malo granični prelaz, a svakako se planira trak negdje na području Jelasa, jedna zaustavna traka za kamione, teretni promet, teretna vozila, mirovanje, i to će sigurno i smanjiti zagađenje, znači oni se tamo parkirati uz cestu, to se planira i to će biti izvedeno kao i, ne znam, desni skretač koji ide iz grada Slavonskog Broda prema vani. To je u fazi, ja mislim, natječaja i taj dio bi išao skoro. A za izmještanje graničnog prelaza je dalje, rana faza. Rano je, ali kažem, ova dva mosta će sigurno to rasteretiti, to će ostati malo granični prelaz. Gospođo Maksimčuk, pitanje zraka je svakako jedno od bilo važnijih u ovom mandatu i onom prethodnom za koji ste zalagali se i govorili u Hrvatskom saboru. Nekako najveći napredak je zapravo na tom pitanju postignut u ove zadnje 4-5 godina. Pa da, evo, zalagali smo se, moje kolege i ja, naravno, i dosta često se raspravljalo, vodile su se razne tematske sjednice na tu temu. Naravno da
to još uvijek nismo do kraja raščistili, ali ja sam sigurna da će oni koji budu imali priliku ponovno predstavljati naš grad i dalje se snažno boriti kako bi građani Slavonskog Broda imali čišći zrak. Evo, možete vam mi nekako izložiti nekako svoje rad u zadnjih 4 godine. Bili ste aktivni u nekoliko saborskih odbora. Na kojim područjima? Pa da, radila sam i sudjelovala u radu 4 saborska odbora. To je Odbor za pomorstvo, promet i infrastrukturu, Odbor za obitelj, mlade i šport, Odbor za ravnopravnost spolova i Odbor za Hrvate izvan Hrvatske. Pa evo, predsjednik je govorio o Odboru za pomorstvo, promet i infrastrukturu, pa ja neću o njemu. Odbor za obitelj, mlade i šport, ponosna sam i sretna što sam sudjelovala upravo u radu tog saborskog odbora, jer smo kroz njega donijeli razno razne zakone koje zasigurno no danas doprinose suživotu naših sugrađana, onom boljem dijelu suživota. Znači, ponosna sam što smo donijeli bolji zakon o rodiljnim i roditeljskim naknadama, gdje su te naknade povećane, uz to sva socijalna davanja, zakon o udomiteljstvu. Raspravljali smo naravno i o savjetima mladih, kako što više mladih uključiti u društveno-politički život, jer kako bismo mi mogli te teme raspravljati i o njima govoriti, naravno da nam trebaju inputi mladih, ali svih naših sugrađana sa kojima smo mi obično razgovarali u dane kada smo bili ovdje u Slavonskom Brodu. Odbor za ravnopravnost spolova, tu smo se snažno zalagali za što veću uključenost žena. Znamo da su žene taj podzastupljeni spol, ne samo u politici, nego i u gospodarstvu, a i u svim društvenim sferama našega života. I Odbor za Hrvate izvan Hrvatske, tu sam ponosna što smo upravo u ovom sazivu Hrvatskog sabora izglasali deklaraciju o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini, što je zasigurno za njih vrlo važno, jer Hrvati u Bosni i Hercegovini moraju biti ravnopravni uz ostala dva naroda. Zalagali ste se i za područja školstva na području naše županije. Tu je nekako onaj projekt osnovne škole Milan Amruš, koji je napreduje polako. Vidjeli smo i zadnjih dana projekt je u pripremi. Važna tema za cijelu županiju, pošto je to jedina škola takvog tipa na ovom području. Pa naravno, evo, ponosna sam što su moje kolege i ja sudjelovali naravno kako bismo konačno učenicima osnovne škole Milan Amruš, naravno i njihovim roditeljima, omogućili da se konačno krenu izgradnju te škole i omogućili im bolje uvjete u novoj suvremenijoj školi. I evo, ja sam sigurna da ćemo s veseljem dočekati da se raspiše natječaj, da se zakopa ta prva lopata za tu školu, jer čekamo je, kako su rekli, privremeno već 43. godinu. Naravno, gospodine Ćosić, te teme nisu samo sad lokalne, to je teme o kojima pričaju ministar Marić, premijer Plenković, kojima ste i vi sami razgovarali o tim temama. Pa je, to su značajne teme. Recimo, osnovna škola Milan Amruš je tema koja se u ministarstvu, koliko je meni poznato, odvija već od 2017. godine. Naime, 2017. godine u ministarstvu je stigla dozvola i građevinska dozvola i projektna dokumentacija. Kao što je kolegica rekla, mi smo se odmah potrudili nekako da to uđe u što brže u izgradnju. Nije bilo novaca u državnom proračunu. Radila se osnovna škola u Virovitici, koliko mi je poznato. Ali smo evo probali otvoriti tu norvešku darovnicu iz koje se radila jedna škola u Vukovaru, nešto slično. Međutim, to je nešto zastalo i tu smo 2 godine, da kažem, izgubili. Ali smo ipak uspjeli taj projekt ugurati u državni proračun i on će sada ići. Malo ovaj dio je korone, problem sa pandemijom je otežao, jer privremeno su smanjene novci, ali vlada je donijela odluku da to ipak taj projekt ide, kao još ostala 3 projekta osnovnih škola, ali ono što je bitno, ne gubi se vrijeme, jer ta projektna dokumentacija koja je bila prije 4 godine, ona se mora uskladiti sa novim zakonom o javnoj nabavi, znači to je pri kraju. Koliko ja znam, u ministarstvu pri kraju je, evo, trebamo, znači, napraviti taj natječaj i ministarstvo mora svakako potpisati sporazume i sa ostalim ministarstvom demografije, razvoja i ne znam, i sa županijama. Županija je predvidjela određene iznos novaca za financiranje tog projekta. Naravno, tu je i grad sa onim svim što je do sad dao i zemljištem, dokumentacijom, ono što bi trebao uložiti. To su nacionalni programi i o tim školama za djecu sa poteškoćama u razvoju u biti brine država, ali normalno lokalna zajednica mora puno truda učiniti, založiti se, to se osigurati preduvjete.
Da, radi se na sve strane i to će valjda biti uskoro. Gospodin Marušić, koliko je dugi niz godina župan naše županije, koliko je suradnja sad sa vladom, odnosno s ministarstvima, lakše omogućeno? Kad kažem da imamo više ljudi s ovog područja u ministarstvima, kao državni tajnici ili pomoćnici ministara, ne mislim da će se oni zalagati samo za projekte u našoj županiji, ali oni će sve mogućnosti koje se otvaraju u cijeloj Hrvatskoj znati i da se otvaraju i u našoj županiji. Želio sam samo prije toga istaknuti što ne smijemo zaboraviti ulogu naših saborskih zastupnika u osamostaljenju i osnivanju sveučilišta u Slavonskom Brodu. Na koncu konca upravo su oni dali amandman za financiranje sveučilišta koje je vlada i usvojila. Imamo sad i financijska sredstva za početak rada. Evo, baš je predsjednik Ćosić organizirao onaj sastanak kad smo bili kod predsjednika vlade gospodina Andreja Plenkovića, koji je na neki način bio završen sastanak pred donošenjem odluke o osamostaljenju sveučilišta. I danas imamo Brod, sveučilišni grad, koji u stvari to tako lijepo zvuči i to je jedna apsolutno nova perspektiva. Što se tiče odnosa vlade Republike Hrvatske sa županijama općenito, tako i sa Brodsko-posavskom županijom, ona je izuzetno dobra. Predsjednik vlade gospodin Plenković napravio je nešto što niti jedan predsjednik vlade do sada u povijesti nije radio. On je okupio sve župane na sastanak zajedno sa svim ministrima. I mi imamo redovito takve sastanke. I to je nešto nevjerojatno. Koordinacija od državnog nivoa, tako reći, do županija i dolje ispod županija, znači gradove i općine. To je usmjeravanje projekata, sinkronizacija rada. A meni se nije dogodilo da zovete u ministarstvo, a da vam se neko ne javi iz bilo kojeg razloga da nemate komunikacije. Znači, apsolutno je suradnja izuzetna i to priznaju svi bez obzira kojoj stranačkoj pripadnosti ili bilo čemu bili. Znači, svi ono što cijene upravo je to suradnju. Gospođo Zmajić, kako vi ocjenjujete suradnju općine Vrpolje sa državnim institucijama, sa ministarstvima u zadnje 4 godine? Je li su vam se otvorila neka vrata koja možda prije nisu bila otvorena? Evo, ja se pridružujem pohvalama našeg župana Marušića. Znači, kako on rekao da ima suradnju, tako i ja osobno. Znači, suradnja je stvarno izvrsna. Nema veze koje je to ministarstvo. Znači, naši ti pomoćnici i državni tajnici, što ih imamo sa područja naše županije, su nam još više omogućili da možemo imati pristup tim određenim ministarstvama, programama, mjerama. A i do sada je isto bila stvarno korektna suradnja i samo za pohvalu. Evo, jedno pitanje, gospođo Maksimčuk, vezano uz pomoć nekako ugroženim skupinama u društvu. To je projekt Zaželi koji je prva faza se u većini projekata završava. Potpisani su ugovor nedavno i za početak druge faze. Projekt koji je na jednu stranu pomogao teže zapošljivim ženama s područja cijele Hrvatske, tako i naše županije, a s druge strane pomogao starijim i nemoćnim i slabim ljudima, pogotovo u ruralnim krajevima, da dobiju skrb koju treba. Stvarno, projekt kakav, mislim, na području cijele Europe nije zabilježen. Pa da, evo, to je projekt koji je hvale vrijedan. Naravno da je već sad započeo potpisivanje ugovora za drugi krug te mjere i zasigurno je tu velik broj žena koje su na tržištu rada bile slabije zapošljive našlo svoje mjesto, a tu je, kao što ste rekli, ona ugrožena skupina kojoj je ta pomoć uvijek dobrodošla i pohvaljujem naravno i dalje ću poticati takve programe ako budem imala priliku predstavljati nas u Hrvatskom saboru. Majić, vi ste u području općine do sada u sklopu LAG-a Slavonska ravnica sudjelovali u projektu Zaželi, no evo za drugu fazu ste se samostalno prijavili, poučeni zapravo dobrim iskustvom u prvoj fazi. Je, da, znači ja sam inače predsjednica LAG-a Slavonska ravnica koja objedinjuje 11 općina s istoka Brodsko-posavske županije. Mi smo se prijavili na taj program Zaželi. Zaposlili smo do sada oko 70 žena. Isto tako smo se u ime općine Vrpolje sad prijavili za ovu drugu fazu. Neki dan sam potpisala ugovor sa Ministarstvom rada i mirovinskog sustava i upravo sad krećemo sa objavom natječaja za voditelja programa. To je jedan program koji
znači, rješava nezaposlenost žena u ruralnim sredinama, znači ciljanih skupina, a inače je to velika pomoć našim starijim osobama, znači i onim nemoćnima koji žive kod nas na našim selima i u ruralnim sredinama. Evo, provedba jednog projekta nekako olakšava pisanje, provedbu drugog projekta i to se nekako nadovezuje jedan na drugi. Što više projekata, to lakše ide nekako. Jasno. Znači, što više projekata zadovoljavamo i naše građane, a to nam je i bit, znači da pomognemo svima na našim područjima. Gospodine Ćosić, gospodin Marušić je spomenuo i sveučilište, odluka koja se čekala dugi niz godina, znamo i iz kojih razloga, primili smo cijelu emisiju o tome, no pokazuje da ustrajnost se isplati i da ovako važne teme kao što je sveučilište ne smijemo zaboraviti, trebamo se na svim razinama zajednički truditi oko postignuća tog cilja. Pa je, što je bilo, da kažem, bilo je, prošlo je i mi smo napokon dočekali da nema nikakvih prepreka da Slavonski Brod dobije sveučilište, znači vlada je negdje 27. svibnja donijela, odnosno Senat je donio odluku 27. svibnja o razdvajanju sastavnica Brodski i vlada je 25. imenovala novog privrednog rektora u osobi profesora Ivana Samardžića, dekana Strojarskog fakulteta i evo, naravno da je na njemu sad onaj najveća zadaća da uformi tim da to sveučilište zaživi, a sveučilište znači i dolazak, a sveučilište znači i ostanak mladih ljudi ovdje u svom savječaju. Siguran sam da će se evo nekako taj njihova aktivnost, žamor osjetiti na našim ulicama i da će, jer Slavonski Brod postaje sveučilišni grad i prilika je to, znači, da privuče sveučilišne studente iz cijele Hrvatske i iz Europe kroz one projekte Erasmus, razmjene studenata. Naravno, tu je granica koja sa državama koje nisu Europske unije i svakom će biti primamljivo možda doći tu na kvalitetne studije da dobije europsku diplomu i mislim da je to jedna velika korist, jer ako uzmemo ova mlada sveučilišta i Pulu i Zadar, ne znam, i sjeverno sveučilište u Varaždinu, to su nova sveučilišta pa je to mjerljivo, one su dobra i gospodarska i demokratska potpora te sredine, znači tu se razvija i ostaju mladi ljudi i demografija i gospodarstvo, jer ja se uvjeren sam da će i naše sveučilište biti u nekog sprezi sa gospodarstvom. Imamo iskustvo ovog Strojarskog fakulteta koji je i nastao kao potpora na gospodarstvu, na našoj metaloprerađivačkoj industriji, evo koji je zaista prerastao u jedan respektabilan fakultet tog tipa u Hrvatskoj i vjerujem da ćemo, da kažem, svi, kako Slavonski Brod, Brodsko-posavska županija, ali i svakako i Hrvatska imati velike koristi od tog fakulteta. Kada nešto dolazi u grad i županiju, bilo radna mjesta, bilo ulaganja u sveučilište, Luku Brod, to nekako znači bolju financijsku perspektivu za sve građane. Upravo Luka Brod otvorit će brojna vrata za gospodarstvo, za kreiranje novih radnih mjesta. Pa je, i kolegica je rekla, zajedno smo u tom odboru za pomorstvo, promet i infrastrukturu i stvarno povratkom te samostalnosti uprave za unutarnju plovidbu se pojačala aktivnost i na uređenju plovnog puta i na uređenju luka i tako u Brodu. Kolege su rekle da je negdje 130 milijuna kuna se ulaže u sad u novi terminal. Znači, naša luka ima terminal 120 metara, sad se pravi još jedan terminal od 200 metara za prihvat, znači, tereta i ukrcaj tereta u brodove. Luka Brod je jedina, ja mislim, u Hrvatskoj jedina sigurno na Savi koja je ulaze u Europsku uniju. Znači, svi brodovi koji ulaze iz Europske unije trebaju doći u luku u Brod da se prijave i znamo, Slavonski Brod ima jednu geostratešku dobar položaj na raskršću, znači i cestovnih, željezničkih pravaca i to je dobro za intermodalni prevoz, znači rijeka, željeznica, cesta, tereta i svakako ima jedan dobar gospodarski potencijal, a ne samo to, već luka je predviđena ne samo za tranzit, već imamo poslovnu zonu od 100 hektara i u toj zoni već sada imamo dosta projekata koji će se razvijati. Onaj jedan projekt koji je, nažalost, zastao dugo vremena, to je ova elektrana. To je bila privatna investicija, dva puta po 200 megavata, 250 megavata. Mislim da od toga se nije odustalo i da će to ići, a to opet veže druge industrije u sebe, kao bioetanol i ne znam, neke druge stvari, ali svakako i skladišni prostor i sve ono što se tamo može napraviti i znači svoj vlastiti teret da ima luka, ali svakako jedan
jedan dobar potencijal za tranzitni centar. Na politici je da otvori mogućnosti, a na realnom sektoru gospodarstvenicima da ga iskoriste. A točno, da, točno. Ne znamo šta je starija kokoš ili jaje, ali moramo, znači moramo države i lokalna i regionalna zadužene zapraviti uvjete i naravno mi ćemo zalagati za poticanje tih investicija, a normalno gospodarstvenici tu vide svoju priliku i prepozna. Što je sa povećanjem plovnosti rijeke Save? Pa gledajte, povećanje plovnosti rijeke Save, rekao sam, projekti se rade. Trenutno se radi jedan projekt održavanja plovnog puta, rekonstrukcija plovnog puta baš na području grada Slavonskog Broda, odnosno nešto uzvodno. A ono što je najbitnije, rijeka Sava bi trebala biti plovna 240 dana za četvrtu kategoriju brodova. Znači to je određena dužina i dubina gaza brodova. Međutim, to imamo veliku prepreku na dionici Šamac-Oprisavci. Tu je kod Novog Grada imamo velike plićake. Tako da na tom dijelu brodovi mogu ploviti nekih možda samo 40% vremena i to sa gazom od 2 metra sa nekih 53% od 1,60 m i to nije atraktivno ni za teret, odnosno nije sigurno. Ne možete od transporta nekih roba koji trebaju ići, da jedan dio godine ne mogu proći, da turisti dođu sa nekim kruzerima uzvodno gore pa se posle ne mogu vratiti dobar dio. Tako da ulaganje u plovne puteve treba i mislim da se na tome radi. Rade se studije, rade se projekti i vjerojatno ćemo sad iz ovih evropskih novaca, jer kažem, Europa želi ulagati i u željeznice i u unutarnju plovidbu. Gospodine Marušić, ono što je nekoliko godina omogućeno je bolje povlačenje tih sredstava, otvaranje natječaja praktički iz dana u dan. Županije, općine, gradovi su samo trebali gotove projekte prijaviti u mnogim slučajevima. No ono što sad je nekako u fokusu je sljedeća financijska perspektiva 2021-2027. Projekti se planiraju, vjerujem, i za taj period. Pa da, sad je u stvari na državi da ispregovara što to mi i dalje potičemo, u šta ćemo mi preko europskih sredstava ulagati. Ovo što je rekao gospodin Ćosić, to je upravo razvijanje gospodarstva, to je nastavak ulaganja u školstvo, u zdravstvo, znači u sve te projekte koje na određen način otvaraju puteve ka privlačenju investitora. Tako da je jako bitno u stvari da ova vlada ima kontinuitet, jer mi, nažalost, za određene projekte poput ove spomenute škole nismo mogli povlačiti iz europskih sredstava novce jer nije bilo ispregovarano u onom proteklom mandatu. Znači, jako je bitno u stvari da bude jedna stabilnost. Vlada Andreja Plenkovića se dokazala, pa evo, reću da je samo u vladi gospodina Plenkovića da je postotak povlačenja novaca sa nekih 3% došlo do nemalo 90% ugovorenosti sredstava. To ja mislim, apsolutno ovaj podatak govori o tome koliko je ova vlada zajedno sa cijelim sustavom ispod, koliko je spremna u stvari privlačiti europske projekte. Kad govorimo o projektima u Brodsko-posavskoj županiji, vi ste spomenuli bolnicu, školstvo, škole. Kako to pomaže zapravo našim građanima? Jer ljudi misle, kada se govorimo o ulaganjima, osiguravanje nekih možda radnih mjesta, ali ove škole neke i bolnice dugi niz godina nije bilo moguće. Ulaganje su prevelika sredstva za županije, za gradove, za općine da bi se ulagalo. No sada imamo jedan modern bolnički, jedan modern školski sustav koji je zapravo vapio za tim promjenama. Pa evo, gospodin Ćosić je spomenuo, mi kao regionalna, odnosno lokalna uprava, mi moramo praviti uvjete za razvoj gospodarstva i naravno skrbiti o svim onim drugim stvarima koje su mi osnivači. Između ostalog, to su bolnice. Pogledajte jednu stvar. SDP-ova vlada u svom mandatu, kad su imali povjerenje za vođenje naše države, ukine bolnicu Nove Gradiške. To se danas nekako skoro i zaboravlja. Međutim, SDP-ova vlada je ukinula bolnicu Nove Gradiške. A u bolnicu Novog Gradiška gravitiraju ljudi ne samo iz područja Brodsko-posavske županije, nego i Sisačko-moslavačke, pa čak i iz Bjelovarsko-bilogorske i Požeške. Ova vlada i Andrej Plenković vratili su pravnu osobnost
toj bolnici. I ne samo da je vraćena pravna osobnost, nego su, kako sam rekao, otvoren odjel dijalize, obnovljena pedijatrija, kirurgija, evo sad se obnavljaju sve bolničke zgrade, nabavljaju se razni medicinski uređaji itd. 80 milijuna kuna, kako sam rekao, u Novogradišku bolnicu se ulaže, nešto malo više i u Brodsku. Ne smijemo zaboraviti da je i Brodska pa i Gradiška bolnica nastavna baza za medicinski fakultet. To je vrlo bitna stvar. Dakle, to je cijeli taj sustav nama treba. Jedan moderan sustav, održiv sustav, da naši sugrađani imaju sigurnost gdje se liječiti, na koji se način liječiti. Da ne kažem da je najsuvremenija oprema nabavljena u te dvije bolnice. Ako govorimo o novoj financijskoj perspektivi, tu više Hrvatska neće biti podijeljena u dvije regije, nego u četiri. Što to znači evo, za područje Slavonije? To je jako bitno, jer isto je jednu veliku nepravdu, kompletno Slavonije, pa uključuju tu i naravno i našu županiju, je napravljeno kada je SDP-ova vlada jednostavno spojila te naše statističke regije. Što se dogodilo? Oni koji su razvijeni u Europi, znači preko 80%, kakav je recimo bio grad Zagreb, niko od nas naravno nema ništa protiv, to je naš glavni grad, svi ga volimo, ali u takvim uvjetima takve sredine ne mogu povlačiti na takav način europska sredstva. Jer cilj europskih sredstava je da oni koji su siromašni, da oni sustignu one razvijenije. I što se dogodilo? SDP-ova vlada u tom trenutku je stopila nas koji smo bili možda na 30% razvoja Europske unije i Zagreb koji je bio preko 80% i dobili, jednostavno su Zagreb spustili, a nas, mi smo papirnato pod navodnike obogatili. I što se dogodilo? Onda su sve sredstva, jer naravno da je Zagreb jači i po fiskalnim kapacitetima, znači za predfinanciranje i po ljudskim kapacitetima za pisanje projekata, svi su ulaganje otišli tamo. Naši poduzetnici nisu mogli dobiti takve potpore europske kakve će dobijati sad u 2021. godine, kada se te regije ponovo, zahvaljujući našoj vladi, na određen način razvoje. Tako da, u stvari, je vrlo bitno to što se te regije razdvojile, da mi više nismo u istoj regiji kao Zagreb, jer to je doista bilo vrlo nepovoljno za nas i na određen način nas je unazadilo. Gospođo Maksimčuk, spominjali ste naknade rodine, roditeljske pomoć socijalnim skupinama, nekako to sve su demografska pitanja. No još jedno nekako područje kojima ste sudjelovali, a vezano je zapravo uz to omogućavanje i zapošljavanja, je rad na savjeta za usklađenost, rasprava o usklađenosti na tržištu rada, posebnicu u obrtništvu, gdje se i u Brodsko-posavskoj županiji bili smo zadnje dvije godine, drugačije planiraju upisne kvote u srednje škole, da one budu u skladu sa tržištem rada, da ljudi, odnosno djeca kada završe svoje obrazovanje, da mogu naći posao, jer gospodarstvenici čekaju da neko završi upravo ta zanimanja. Tako je, da. Da bismo bili konkurentni na tržištu, moramo uskladiti svoje obrazovanje sa tržištem rada i evo zakonom, novim boljim zakonom o obrtu je to jednim dobrim dijelom se i dogodilo u mandatu ove vlade. Naravno da se tu mora otvoriti dijalog s poslodavcima, jer kako biste znali što vam treba, morate uključiti poslodavce. Isto tako, da bi se pripremala za sve te rasprave, ja sam osobno išla, razgovarala sam s poslodavcima, sa ravnateljicom naše obrtničke škole, ali i sa predsjednicom obrtničke komore, da bi vidjeli u biti što je sve potrebno i mi kao društvo moramo poticati mlade da upisuju zanimanja gdje će odmah nakon završene škole moći ići na tržište rada i moramo početi cijeniti sva ta obrtnička zanimanja, jer dobar majstor mora biti cijenjen u društvu. Kad to prevaziđemo, onda ćemo biti bolje sigurno društvo. Evo, ako vidimo zadnjih godina, mislim da idemo u dobrom smjeru. Gospođo Zmajić, vi ste jedna od najdugovječnijih načelnica, ne samo u našoj županiji, nego i u cijeloj Hrvatskoj. Birači iz općine Vrpolje prepoznaju vaš rad i rad vaših suradnika već više od 25 godina. Je vas to nekako ohrabrilo da uđete i u ovu saborsku utrku? Svakako je bio jedan faktora koji je bio presudan da dođete na listu, upravo taj vaš dugogodišnji rad, ali i prepoznatljivost kod birača. Pa evo, znači,
ja sam načelnica 5 mandata. Svaki puta sam prošla u prvom krugu i to zahvaljujem mojim biračima na području općine Vrpolje. Nadam se da će to sad biti i tako. Nadalje sam članica Upravnog odbora Hrvatske zajednice općina, 3 mandata. I evo, znači, što se tiče problematike oko jedinice lokalne samouprave, mislim da sam stekla zanat i da mogu i u nekim drugim, znači, ajde, sferama puno toga pokazati. Želim se isto tako zalagati za moje kolege načelnike kako bi oni u svojim općinama odredili određene projekte i kako bi mi poglavito ovdje u ovom dijelu Slavonije bili ravnomjerno razvijeni. Koji će biti nekako vaši fokus u radu u Saboru, za što se zalažete sad u kampanji? Spominjali ste i poljoprivredu kao bitan faktor za općine, jer kao jedan od najvećih gospodarskih zapravo subjekata su poljoprivrednici na području općina. Da. Ja sam inače žena od akcije. Bit svega mi je boriti se, znači, za obiteljske, tradicionalne, domoljubne i kršćanske vrijednosti. Zalagat ću se, kako sam već napomenula, za decentralizaciju sredstava da bude još veća, znači iz državnog proračuna prema našim proračunama jedinica lokalne samouprave, znači zastupat kolege načelnike i načelnice kako bi znači stvarno razvili ovo naše područje ovdje u Slavoniji, što je dosta mladih i napustilo. Zatim ću kao majka se zalagati da mladi ostanu ovdje na našim područjima, podržavajući i dalje ovu mjeru Vlade Republike Hrvatske, znači za pomoć mladima. Što se tiče poljoprivrede, znači ja sam dijete poljoprivrede. Radim uz ovaj svoj posao, znači profesionalno općinske načelnice. Dodatna djelatnost mi je i poljoprivreda. Moji roditelji su bili poljoprivrednici, tako da u potpunosti poznajem problematiku poljoprivrede. Nije mi strano ići ni u bašću, ni u šljive, ni sjest na traktor. To mi je jedan, ajmo reći, hobi. I evo, maksimalno ću se zalagati da poboljšamo uvjete što se tiče i zakona o poljoprivrednom zemljištu, što se tiče, znači, naših poljoprivrednih proizvoda od obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva, da se osigura sigurno tržište, da mogu plasirati te svoje proizvode, bez obzira da li to bili proizvodi iz stočarske ili ratarske grane, znači da se osigura naplata tih proizvoda. Nadalje, zalagat ću se, znači, za sve ono što bi pripomoglo našem ovom kraju za razvoj, znači i za daljnje zapošljavanje, nastaviti sa ovim zapošljavanjem, znači za želi, kako bi mi ovdje mogli, znači, funkcionirati na ovom našem, ajde, što uvijek kažemo, Slavonija zapuštena. Ja bih volila, znači, mi imamo tu jako bogati turizam i Slavonija i Baranja, isto tako, znači, da se taj ruralni turizam ovdje razvije, jer imamo kapacitete. Evo, nismo se dotaknuli emisiji nekako aktualne teme epidemije koronavirusa, ali ona je pokazala zapravo koliko je bitna domaća poljoprivredna proizvodnja i nešto što treba biti u apsolutnom fokusu svih političara, ali i cijele javnosti. Da, znači, upravo u ovoj situaciji što smo sad imali COVID-19, znači naša domaća hrana je pokazala da je vrlo bitno, znači da možemo našim građanima Republike Hrvatske omogućiti da mogu jesti hrvatsko, a to možemo i na tome trebamo ustrajati, da imamo manje uvoza, a da je naše, znači, domaće prepoznatljivo. Gospodine Marušić, već smo spomenuli pomoć vlade u gospodarstvu pogođenom epidemijom koronavirusa. Tu je i nije samo sve na razini vlade, nego je prepušteno je i lokalnim jedinicama samouprave, kako u općinama, tako i županijama i gradovima. Pomaže se, objavljeni su i natječaji. Malo nešto o tome da nam kažete. Pa evo, uz vladu koja je već spomenuta, znači preko 130 milijuna kuna za Brodsko-posavsku županiju, 2300 i nešto gospodarskih subjekata i 15.000 radnih mjesta na takav način sačuvano u Brodsko-posavskoj županiji. Mi smo na temelju i zaključaka županijske skupštine donijeli, tako reći, sinhronizirane korake sa vladom da pomognemo prije svega onim ciljnim skupinama koje smatramo da su
tog trenutka bile najugroženije, a to je mikropoduzetništvo, znači poduzetnici do 10 zaposlenih. U petak prošli je bio javni poziv temeljem de minimis potpora, znači moguće je dobiti 30.000 na osnovu određenih kriterija, do 30.000 kuna je moguće dobiti, a to su sve oni mikropoduzetnici koji su vrijeme onog dijela kad se nije moglo raditi, jednostavno nisu mogli raditi, znači za njihove troškove. To su znači jedne vrste potpora. Dobili smo upravo od Ministarstva poljoprivrede suglasnost da možemo raspisati i drugi javni poziv, a to je pomoć poljoprivredi, odnosno 800 kuna po kravi prvotelke, znači po prvom teletu. I ta javni poziv će biti znači negdje, mislim, u ovaj petak raspisan. Tu imamo 1 000 000 kuna za potpore. Zaboravio sam reći, za ovaj prethodnu mjeru imamo 2 000 000 kuna na raspolaganju. Ranije smo dogovorili, tamo gdje županije i ministarstvo sufinanciraju po 2% kamate s određenim poslovnim bankama za određene gospodarske subjekte, imamo već takve programe. Oni gospodarstvenici koji su u tom projektu, znači 6 mjeseci je odgoda plaćanja kredita, s tim da ministarstvo i županije i dalje plaćaju te kamate. I evo, načelnica je spomenula znači samu prodaju hrane online, koje je također županija sudjelovala i za troškove, znači dovoza takve hrane do onih kupaca, jer se nije se mogla prodavati na pijacama. Dakle, to sve na neki način 4 mjere koje uz vladine mjere smatram da će pomoći našim gospodarstvenicima, bilo da su oni znači iz nekih uslužnih ili proizvodnih djelatnosti, bilo da su iz poljoprivrede. I sama općina Vrpolje je pripremila jednu mjeru za gospodarstvenike, ali nisam spomenuo ranije, imate mjere i za demografske mjere za pomoć obiteljima, stipendije, stambeno zbrinjavanje, sve su to nekog projekta koje radite. Je, da, znači uveli smo nove mjere, demografske mjere za naše mlade obitelji kako bi im pomogli pri rješavanju stambenog pitanja. Tu imamo u tu mjeru uključeno, znači, sredstva od 15 do 30 tisuća kuna po jednoj obitelji. Zatim smo, evo, uslijed ove koronavirusa našim gospodarstvenicima, obrtnicima iz našeg proračuna izvoli po 5 tisuća kuna, i to onima kojima je bio, znači, uskraćen, to je zabranjen rad za ovo vrijeme koronavirusa. Evo, ja sam još zaboravio reći da Brodsko-posavska županija upravo je u tijeku nabave jednog PCR uređaja. To je uređaj za dijagnostiku virusa COVID-19, ali i nekih drugih uzročnika bolesti, tako da će se moći koristiti za dijagnostiku drugih bolesti. Taj PCR uređaj je vrijedan oko 820 tisuća kuna, a s tim naši sugrađani neće morati toliko čekati virusološke, odnosno druge pretrage, znači dijagnostiku COVID-a. Smatram da je to jako dobra mjera i da je to vrlo značajno da Brodsko-posavska županija to ima, a koristit će i naš Zavod za javno zdravstvo i bolnica u Slavonskom Brodu i bolnica u Novoj Gradiški. Evo, bližimo se samom kraju emisije. Gospodine Ćosić, možda neka poruka za kraj našim gledateljima, biračima, pozvati ih da izađu na izbore, je svakako prva od njih. Pa dobro, jer svakako se zahvalio biračima jer su nas prošli puta podržali, ostvarili smo zaista dobar rezultat u ovoj izbornoj jedinici i na državnoj razini. Pozivam ih da nam daju opet povjerenja, zaista imamo pravu listu, listu dokazanih ljudi koji će se, siguran sam, dobro znati boriti za interese kako cijele države, tako i sredine i građana koji oni predstavljaju, i da evo nakon izbora oformimo jednu stabilnu koaliciju u Hrvatskom saboru i naravno Hrvatsku vladu na čelu sa našim predsjednikom i današnjim premijerom Andrejom Plenkovićem. I da se do sad zacrtani projekti početi kako nastaje. I naravno da se to, kako mi volimo reći u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, da se nastavi drugo neko poluvrijeme, da se svi ti projekti dovrše, završe, i naravno počima novo europsko razdoblje, financijsko europsko razdoblje sa dosta izdašnim projektima, sa dosta izdašnim novcima, čak i dodatnim novcima, 10 milijardi eura za ove projekte, za pomoć gospodarstvu. Tako, to je velika prilika za hrvatsko gospodarstvo i upravo za ove strateške projekte o kojima smo i ovdje večeras govorili. Gospođo Maksimčuk, nastavljate
nastavit ćete se zapravo boriti za ovaj kraj ukoliko uđete ponovo u Sabor? Naravno da ću se snažno i sigurno zalagati za sve one najugroženije skupine našeg društva, ali ono za čega ću se svim srcem zalagati, a to je reguliranje rada trgovina nedjeljom, jer mislim da svi zaslužujemo nedjeljom biti sa svojim obiteljima. Gospođo Zmajić, rekli ste lokalna samouprava, poljoprivreda s nekog vašem fokusu, bit će dobro čuti i vaš glas u Saboru. Pa evo, maksimalno ću se zalagati i pozivam građane pete izborne jedinice, pogotovo naše Brodsko-posavske županije, da glasa za ovu dobru ekipu i za osmicu. Evo i neka izađu u nedjelju i to je to. Evo, župane Marušić, za kraj. Pozvati birače sigurno da izađu na izbore, treba dati svoj glas. Ja sam uvjeren da će birači vidjeti o svim projektima koje smo govorili, od Vrpolja do Okučana, i da će uvidjeti u stvari koliko je toga napravljeno i koliko još zajedno moramo napraviti da bi svi bolje živjeli. Zahvaljujem se na dosadašnjem povjerenju i idemo dalje. Evo, hvala vam na gostovanju u današnjoj emisiji. Hvala i našim gledateljima što su i ovoga utorka bili uz još jednu klopku Slavonsko-brodske televizije. Poruka od mene za kraj, izađite na izbore ove nedjelje. To je prilika koju ne trebate propustiti, dati svoj glas i utjecati na ono što se događa u vašem gradu, županiji, ali i cijeloj državi. Hvala vam još jednom na gostovanju i mi se vidimo ponovo za tjedan dana. Doviđenja.